Na blagdan Gospodinova preobraženja u kući susreta Tabor u Samoboru proslavljeno je 28 godina od njena osnutka. Svečanoj je Euharistiji prisustvovao brojni narod, a predstavio ju je apostolski nuncij u Republici Hrvatskoj, monsignor Đorđe Lingua, uz koncelebraciju savjetnika u apostolskoj nuncijaturi monsignora Alvara i Suirete Isee, voditelja kuće susreta fra Ivana Matića i još 5 svećenika. U homiliji je nunci Lingua, osvrćući se na evanđelje dana, govorio kako su se i ovdje mnogi tako reći penjeli na goru kako bi bili s Gospodinom, kao što je i sam Gospodin Isus učinio povevši sa sobom trojicu učenika. Na kraju ovog očitovanja čuje se očev glas. To je odjek Isusova krštenja na Jordanu, ali sada se taj glas više ne obraća Isusu, kao što je to učinio prilikom krštenja, kada je rekao: ti si sin moj, ljubljeni, u tebi mi sva milina. Sada se glas s visine obraća učenicima: ovo je sin moj, ljubljeni, slušajte ga. Slušajte ga, jer je on istina. Ova zapovjed ne pripada prošlosti, upućena je i nama, danas, svakome od nas. Upućena je svakome tko dolazi u ovu kuću, tko se u tišini penje na goru, kao bi promatrao lice Gospodinovo. Koliki su ovdje doživjeli iskustvo svjetla i čuli nutarnji glas koji im je govorio: slušajte ga. Mnogi nakon iskustva obasjenosti tim svjetlom žele ostati ovdje s Gospodinom i ne vraćati se u tamu svijeta, baš poput Petra, Jakova i Ivana, tumači nunci. No Gospodin nas tu poziva kako bismo zavirili u sebe i vidjeli sjenu svoga egoizma, a potom donijeli svijetu to svjetlo koje smo primili. Gospodin nas ne zasljepljuje svjetlom milosti kako bismo zaboravili svijet, nego da nas nauči ljubiti bližnje, da se može živjeti kako na nebu, tako i na zemlji. Upravo zbog toga ne možemo ostati na Taboru. Sam Isus je sišao da uzme svoj križ i da život položi za svoje prijatelje. I mi se moramo vratiti u svakodnevnicu o kojoj nas čeka naš križ. Čekaju nas brojna raspeća, napuštenosti, čak i odbačenosti. Pomislite na izgladnjelu i ozakačenu djecu u Gazi, koja vapiju Bogu kao Isus, ali vapiju također i nama: zašto si me napustio? Zašto me ostavljaš samoga? Zašto me ne dolaziš posjetiti u bolnicu, u zatvor, u starački dom? Zašto me ne prihvaćaš? Zašto mi ne daješ jesti i piti? Zašto? Da, ljubiti braću i sestre često je naš svakodnevni križ. To je križ koji možemo susreti jedino silazeći s gore, odlazeći u svijet. Ljubav koja ide sve do davanja života za druge preobražava križ u ljubav, tamu u svjetlo, smrt u uskrsnuće. Prije završnog blagoslova svime prisutnima zahvalio voditelj kuće susreta fra Ivan Matić, a nunciju su za uspomenu na obljetnicu Tabora darovani kalež i plitica s likom janjeta i križem Svetog Damjana, rad Ivice Markote. U Taboru se našlo mnogo ljudi koji su odlučili na putu do svog odredišta na obali ili pri povratku s njega provesti ovdje neko vrijeme i u njegovoj se tišini susresti s Gospodinom. Ovom je Euharistijom ujedno zaključen seminar naslova "Ovo je sin moj ljubljeni, slušajte ga". Svi oni koji su sudjelovali, svi oni koji su dolazili kroz ove dane na osobit način, evo danas na samom blagdanu, mogli smo evo stvarno doživjeti tu živu crkvu, tu ljepotu zajedništva, tu jednu radost i posebna evo i stvarno bila radost da je naš apostolski nunci bio s nama na Svetoj Euharistiji i da nam je doista uputio baš snažnu poruku i ta poruka zapravo je sažela nekako cijelu ovu povijest Tabora
i ove 28. obljetnice. Također ono što je znakovito, ovaj seminar koji je evo sav natopljen tom porukom jubileja, porukom nade, ali isto tako i potpunim oprostom. Evo imali smo tu milost da je naš nadbiskup monsignor Dražen Kutleša dao mogućnost da naša kapelica Svetog Franje ovdje u kući susreta Tabor bude to sveto mjesto jubilejskog oprosta i to se vidi od samog početka. Zadovoljstvo Taborom nitko od prisutnih nije mogao kriti. Kad mi je pokojni muž umro, pater Zvijezdan mi je rekao da budem tu, da se ne vraćam natrag u Njemačku jer sam gore u Njemačkoj radila. Ne znam, tu sam susrela Isusa i pater Zvijezdan me vodio kroz tu moju žalost kad sam ostala udovica, jer djeca su mi bila u Hrvatskoj, ja sam bila gore u Njemačkoj. I tu mi je lijepo, tu sam susrela Isusa, s Isusom mi je lijepo i sada sa braćom i sestrama i sa pater Ivanom, tu se osjećam doma, osjećam se u miru sa Kristom. Evo. Tabor, to je duhovna obnova duše, tijela i svega. Zapravo ja sam fan Svetog Franje s jedne strane, a zato što je to, baš me privlači njegova ljubav, uopće Sveti Franjo koji je tako kako je on živio. Dugi niz godina dolazim na Tabor, još dok je bio pokojni fra Zvijezdan i tu sam osjetio na neki način susret sa živim Bogom, sa živim Isusom i nakon puno dolazaka jednostavno sam tu uvijek našao nekakav mir. Krštena sam kao odrasla osoba. Kad sam poželjela krštenje, mislila sam samo da je to dobro, da ću biti upisana u Maticu krštenih. Nisam imala pojma što će se dogoditi, da ću zaista susreti živoga Gospodina ovdje na ovom svetom mjestu. Iskreno došao sam da popratim jednog prijatelja koji imam već 20 godina, slabovidanje i na kraju ispalo iskustvo super, jer i meni je dobro došlo i njemu i nekako se drugačije puno osjećam. Zadovoljan sam, kompletno. U duhu pjesme i zajedništva, kao i prigodnih zalogaja, druženje je privedeno kraju, a svi će se prisutni zasigurno još hraniti od duhovnih plodova što su ih ovdje primili. K tome se, što je iskustvo Tabora, njemu uvijek mogu i vratiti.